danas 20. jubilarni sajam cvijeća. Izlagača ima iz godine sve više i više, što je dokaz da radimo jedan dobar posao koje, moram reći to, već su počeli raditi drugi i veći gradovi od Preloga. Znači da je to sajam cvijeća jedan vrlo interesantan potez i da se na taj sajam cvijeća okupi jako puno ljudi. Ja ću biti najsretniji kada, ako će biti 3 dana lijepog vremena i kada u nedjelju pred večer svi naši gosti i svi izlagači sa osmijehom na licu napuste Prelog. Jer ja smatram da je ovaj sajam, kao i mnogi drugi sajmovi, jednostavno jedna naplata truda i rada svim tim vrijednim ljudima koji proizvode cvijeće, jer to je jedan, ja ću reći, zanimljiv, težak, mukotrpan posao obiteljski gdje se moraju svi uključiti, a naravno sigurno da su ovi sajmovi prilika da se taj trud i rad naplati. Koliko imate izlagača ove godine? Preko 40 izlagača iz Međimurske, Varaždinske i Koprivničko-križevačke županije. Tu je i bogat nastup svih udruga sa područja grada Preloga, kao i sastava koji će zabavljati goste i u popodnevnim, večernjim i subotnim popodnevnim satima. Izložba slika, tako da evo, a sutra je i sveta potvrda u Prelogu, tako da je sve to skupa jedan lijepi vikend pri završetku 4. mjeseca u Prelogu. Eto, imamo prilike čitati ovih dana grad Prelog, moram vas to pitati, 8000 ljudi, žitelja, 80 nezaposlenih. Pa, tu se krećemo, 80-90. Pohvalna brojka. Pohvalna je brojka, ja bi bio sretan i još da su plaće kojih 1000 kuna veće u prosjeku, onda bi stvarno bio presretan. Jer, i naravno, Prelog je bez obzira i tu nešto nižu razinu plaće, Prelog je interesantno mladim ljudima za živjeti i ima već dosta upita i za stanogradnju, a isto tako otvaramo i 12 novih gradilišta u naselju Jug, tako da će to prema upitu ljudi i interesu vrlo brzo biti i rasprodano i da će mlade obitelji doći ovdje. Eto, stiže nam ljepše vrijeme, 1. svibanj, 1. maj nam je tu, tradicionalno biciklijada po Prelogu, možda od nadolazećih zanimljivih događanja u Prelogu. Pa evo, dobro ste rekli, biciklijada, dobro smo se pripremili, očekujemo blizu 1000 ljudi. Poštovani posjetitelji, dragi stanovnici Preloga i svih naselja grada Preloga, dobar vam dan i dobrodošli ove godine na sajam cvijeća. 20. to po redu, tradicionalni sajam cvijeća, počelo je sve još 1999. godine. Danas, ove godine, sajam cvijeća traje od danas, od petka pa do nedjelje 28. travnja. Nadamo se prije svega lijepom vremenu, nadamo se da će puno posjetitelja prošetati ovdje ovim našim trgom. 40-ak izlagača iz Međimurske, Varaždinske županije, iz Podravine i Zagorja uključeno ove godine. Ovdje može se puno toga vidjeti. 20. ovo rođendan manifestacije kojom je Prelog postao prepoznatljiv u cijeloj Međimurskoj županiji i šire. Niz izlagača koji su prisutni na sajmu cvijeća kroz svih 20 godina, te im ovom prilikom svima njima zahvaljujemo na toj vjernosti. Nadamo se da će još dolaziti ovdje u Prelog. Mi ćemo kroz nekoliko minuta ovdje imati jednu svečanost otvorenja. Možda poruka za sve posjetitelje sajma cvijeća. Stići će nam kroz nekoliko trenutaka članovi povijesne postrojbe Međimurske županije, Zrinske garde Čakovec. Hvala vam lijepa.